Oko toga je i vita. Sve ove koreografije koje će danas da vam predstavljaju su počele od običaja naroda. Reći da u Bosni i Hercegovini postoji 4 vrste područja, znači dinarski dio područja, sredobosanski, gradski. Dogodi taj dio prošnje, isto dolazi pjevanje i igranje jedne švacovske igre. Poslije toga dolazak sa pjesmama koje iziskuju da pronašimo neke dolaze kod mlade i vrše prošnju. U vrsti te prošnje. Ja ću reći jednog vezak.